Dakle, ono što je danas dogovoreno na odboru za pravosuđe je da do petka potpredsjednik Katičić i ja trebamo doći sa nekim prijedlogom i sa nekim našim idejama i nakon toga ćemo donijeti zaključak da li će se održati ta tematska sjednica ili se neće održati. Naravno da je to nemoguće napraviti bez ruku vladajuće većine i HDZ-a, s obzirom da oni imaju većinu u tom radnom tijelu. Ono što je bio prijedlog mene i oporbe je da na samu tu tematsku sjednicu se pozovu ministar Malenica, gospođa Zlata Hrvoj Šipek, gospodin Dobronić, pojavili su se još neki prijedlozi o nekim predsjednicima sudova u Republici Hrvatskoj da se pozove njih i da jednostavno raspravimo što dalje sa upravljačkim modelom i sa samim ugovorom oko INE. Jer je ova korupcija pokazala uz koruptivne elemente da imamo problem koji kreće još iz doba Sanadera, da imamo problem upravljanja, da se o hrvatskim interesima apsolutno ne vodi nikakva briga, da postoje skrbnički računi za koje dan danas ne znamo tko stoji iza njih, a i postoje pravomoćne presude hrvatskih pravosudnih tijela. Dakle, imamo jako puno elemenata da vidimo kako i na koji način možemo Hrvatsku staviti u bolju situaciju u ovom slučaju u našoj tvrtki. Dobro, a šta treba da ga govoriti? Možete da sam razumijem. Da, što je poslije? Koja je reakcija HDZ-a? Što vi s gospodinom Patričićem zapravo morate da govoriti? Vaš je prijedlog zahtjev jasan. Pa dakle, on je potpredsjednik odbora. Jasno je da bismo donijeli zaključak da treba postojati nekakav dogovor između pozicije i opozicije, s obzirom da pozicija drži većinu u odboru. A čemu, kako vam se čini, čemu su skloni HDZ-a? Pa dakle, ne bi ja tumačio stavove HDZ-a, meni se čini da idemo u pozitivnom smjeru i da bi se ta tematska sjednica mogla održati. Ali pričekajmo petak, to je sad za čas. Dobro, možete li komentirati Shengen? Evo, izgleda da Austrija protiv proširenja Shengena, austrijski kancelar sutra dolazi u Zagreb. Očekujete li doista blokadu ili da će premijer uspjeti izvaditi? Ono što je važno naglasiti je da je Hrvatska ispunila sve tehničke i sve političke uvjete da uđe u Schengen. To je proces koji traje kroz mandate nekoliko vlada, dobili smo podršku u Europarlamentu, za to su bili i austrijski europarlamentarci. Dakle, što se tiče SDP-a, za nas bi ta priča trebala biti završena i to na pozitivan način za našu zemlju, jer smo to i zaslužili. Očito je da postoje problemi unutar političkog saveza europučana u Briselu, jer malo je čudno da nakon što je sve izglasano, sve prošlo, se pojave Austrijanci i vele mi ćemo biti protiv. Tako da naše očekivanje od premijera je da to raščisti unutar svoje matične europske stranke, da priča i sa gospođom von der Leyen, da priča u konačnici sa austrijskim kancelarom i da nakon toga nas ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman izvijesti o tome gdje smo, što smo i zašto smo. Jer ovo je stvarno jedna totalno neočekivana situacija. Pa dakle, ono što je jasno iz ponašanja Viktora Orbana već dulji period prema Republici Hrvatskoj, da on gleda na Hrvatsku kao zemlju koja bi trebala biti podređena njemu, Mađarskoj, njegovim ekonomskim, njegovim energetskim interesima. I sad je samo pitanje na svima nama, naravno, najveće težište je tu na onima koji u ovom trenu imaju vlast, kako ćemo se prema tome postaviti i dokle ćemo to tolerirati. Je li ova rasprava sa odbora za pravosuđe jedna šansa da konačno zauzmemo jedan unisoni stav i prema Orbanu, ali i prema zaštiti hrvatskih energetskih interesa. Jer na temelju koruptivnih djela, dokazanih pred hrvatskim sudovima, mi danas ne znamo kud ide hrvatski plin, kud ide hrvatska nafta, što se s time nakon toga događa, zatvaraju se naše rafinerije, a znamo da iza svega stoji korupcija. Dakle, ja se nadam i da sjednica odbora za pravosuđe će biti jedan od koraka gdje će Hrvatska pokazati Viktoru Orbanu da znamo i mi štititi svoje nacionalne interese. Apsolutno da, i nekoliko puta sam i u svojim saborskim raspravama to provukao da mislim da naša vlada ima podosta servilan pristup prema svemu onome što Viktor Orban i njegovi trabanti rade prema Hrvatskoj, pa i po Hrvatskoj. A predsjednik je rekao da nemoj to pridao? Pa dakle, onda možemo to staviti i predsjednika. Ja osobno se s Orbanom na taj način družio ne bi. Evo, možete li ekstra profit? Europska komisija ga je osmislila da to bude porez za Naša, za sve one koji su dizali cijene na mesa energetima u Hrvatskoj koji ide tvrtkama, znači da nemamo takve koji imaju prihode već od 300 milijuna. Dakle, tu je priča za SDP dvoslojna.
Sigurno je da porez na ekstra profite treba uvesti, jer ono što nam je pokazala korona, ovo što nam i sada pokazuje inflacija, da to na kraju dana sve završava u džepovima krupnog kapitala, jer vidimo i po stopama inflacije i po realnom rastu plaća da zapravo ljudima plaće padaju, a nekome drugome enormno raste dobit. I tu sigurno je da očekujemo izmjenu porezne paradigme u Republici Hrvatskoj, jer ćemo se stvarno dovesti do toga da u ovoj zemlji će svi otići van i niko neće htjeti ovdje raditi. Vidjeli smo i zadnje podatke koji se tiču medijalne plaće. No ovo što je napravila Hrvatska je meni apsolutno sulud prijedlog, jer vidimo kolika je dobit INA-e samo u prvih 6-9 mjeseci ove godine, a mi sad opet idemo sa politikom, nećemo to čačkati, čekat ćemo neka bolja vremena. Znači, spremni smo opteretiti svoju vlastitu prerađivačku industriju, a s druge strane nismo spremni opteretiti one koji su po presudama u Hrvatskoj došli do upravljačkih prava u INA-i na koruptivni način. Vidljivo po dobiti je da očito gule i hrvatske građane, zatvaraju naše rafinerije, uzimaju nam naš plin i naftu, a mi još gledamo kako da im ne stanemo previše na žulji, da nešto od toga ne vratimo u proračun Republike Hrvatske. Tu bi mogla odmah i druga teza biti što sa koncesijskim naknadama koje su u Hrvatskoj puno niže nego što su u Mađarskoj. Jel vi podržavate to da sutra ne zasjedate i ne raspravljate za vrijeme trajanja? Ja moram reći da ja inače volim nogomet. Bio sam i nogometni sudac, ali to sad nije toliko važno, ali ovo što se sad događa da mi ćemo prekidati školu, Sabor, jer eto, gleda se utakmica, mislim da je to dosta jedna čudna situacija. Znamo svi da kad padnemo svi skupa u navijačku euforiju da se onda traži gledanje na trgovima, organizirano gledanje i to sve skupa, ali baš ne pamtim da smo nekad radi prvog kola prekidali rad, svi gledali utakmicu, a u konačnici sa današnjim tehnologijama možeš malte ne svaku drugu minutu gledati koliko je rezultat. Možete vi gledati onda svoju utakmicu? Definitivno ne, jer ću do podne provesti u Koprivnici. Imamo presicu gdje najavljamo Koprivnički advent, nakon toga otvaramo jednu novu tvrtku na području grada Koprivnice u našoj poduzetničkoj zoni, nakon toga sjedemo u auto i idemo u Sabor, tako da je teško.